Kako mogu koristiti probiotike za infekcije kvascem? Možete koristiti probiotike kao zajednički prirodni lijek za infekcije kvasca uzrokovane neravnotežom gljivice Candida, koja se prirodno nalazi u probavnom traktu, ustima, koži i genitalnom području tijela. Korištenje probiotika također može pomoći u sprječavanju ponavljanja infekcija kvasca ako ih redovito koristite. Probiotici sadrže lactobacillus acidophilus, prijateljsku bakteriju koja se može naći u određenoj hrani ili kao dodatak redovnoj prehrani. Jedenje probiotika može pomoći vratiti prirodnu ravnotežu candide i lactobacillusa u tijelu. Neke žene također primjenjuju jogurt koji sadrži probiotike izravno u vaginu za liječenje infekcija kvasima, ali nema studija koje bi dokazale da je to učinkovito. Jogurt je uobičajeni prirodni način korištenja probiotika za infekcije kvasca. Sadrži lactobacillus acidophilus i pomaže u vraćanju odgovarajućeg omjera dobrih bakterija u tijelu. Neki zdravstveni stručnjaci preporučuju jedenje oko 5 umci, 150 ml, jogurte dnevno kako bi se spriječile infekcije kvasca i održao zdrav probavni sustav. Ostali prirodni probiotici koje možete koristiti za uspješno liječenje gljivičnih infleksija uključuju Golden seal, Češnjak, ulje Čajevca, i ulje iz Klinčića, Kajenca i Origana. Možete čak koristiti i ove biljke ako ste netolerantni na laktozu. Žene općenito doživljavaju barem jednu infekciju vaginalnog kvasca u životu, obilježenu svrabom, boli i peckanjem. Probiotici se mogu topikalno koristiti za infekcije kvasca ovog tipa, a neke žene prijavljuju olakšanje s ovim tretmanom. Gljivična infekcija također se može pojaviti u ustima gdje candida uspjeva. Drozd je stanje koje može utjecati na djecu i pojavljuje se kao bijele mrlje ili osip u ustima stari ljudi koji nose nepropisno postavljene proteze mogu se zarastati perleheom, što uzrokuje posjekotine ili pukotine u blizini usana. Koža na rukama, stopalima i genitalnim područjima muškaraca i žena može se liječiti i probioticima. Kvasac infekcije kože pojaviti ako je koža vlažna za dugo vrijeme, čime candida rasti. Broj infekcija kvascem rašte iz nekoliko razloga. Ljudi koji koriste lijekove za liječenje kompromitiranog imunološkog sustava od virusa humane imunodeficijencije, virus humane imunodeficijencije, ili sindroma stečene imunodeficijencije, sindrom stečenog imunološkog nedostatka, obično pate od infekcija kvascima, kao i oni koji imaju slab imuni sustav iz drugih razloga. Također, redovita uporaba antibiotika ubija neke dobre bakterije u probavnom traktu koje održavaju sustav uravnoteženim. Probiotici su se pokazali korisnima i za ove pojedince. Postoji nekoliko nuspojava kada koristite probiotike za liječenje gljivične infekcije. Lactobacillus acidophilus može uzrokovati nadutost i plin, osobito kod ljudi koji ne podnose laktozu. Češnjak u velikim dozama može razrijediti krv i uzrokovati tjelesni miris i loždah. dah. Golden Seal se ne smije konzumirati dulje vrijeme kako bi se izbjegli potencijalni probavni i neurološki problemi. To je dobra ideja da razgovaraju s liječnikom prije nego što koristite probiotice za infekcije kvasac, da li to dolazi iz hrane ili kao dodatak prehrani.